Kao što znate, danas smo svjedočili predstavljanju programa novog HDZ-a ili novog programa starog HDZ-a, ne znam kako bi bilo korektnije reći. I iznimno je važno, dakle, da u sam program, čije o čemu smo ocjene već danas mogli naći i u brojnim medijima koji su prenijeli osnovne naglaske iz dokumenta kojega HDZ predstavlja javnosti, također i poslušamo i analiziramo politički govor koji prati predstavljanje tog programa, i to smo dočekali, dakle, danas. I ja ću samo iznijeti ovdje ukratko osnovne naglaske, odnosno ocjene koje smo čuli iz usta predsjednika Hrvatske demokratske zajednice, gospodina Tomislava Karamarka, koji je, kao što znadete, kandidat takozvane domoljubne koalicije za budućega premijera. Dakle, ocjene bi se mogle sažeti u sljedećih nekoliko. Država je prenormirana i treba smanjiti zakonodavni okvir. U državi vlada politička podobnost. Buja državna administracija. Imamo šumu parafiskalnih nameta koje treba smanjivati i ukidati. Vlada antipoduzetnička klima i veliko porezno opterećenje. Dugo je čekanje za izdavanje građevinskih dozvola. Nezaposlenost mladih je najveća do sada. Hrvatska je zemlja u kojoj su bogati još bogatiji, a siromašni još siromašniji. I uvozni lobiji bacaju hrvatskog seljaka na koljena. Ove ocjene stoje samo pod jednim uvjetom. Da svi sjednemo u vremeplov i iz rujna 2015. se iskrcamo u rujan 2011. I zapravo govore o politici vlade Hrvatske demokratske zajednice u kojoj je Tomislav Karamarko bio ministar. Jer danas smo čuli i čitav niz neistina. Ako ove ocjene pokušavate impostirati u 2015. godinu, onda svjesno naciji lažete. Pa evo samo redom. Dakle, ako je iko u posljednjih 15 godina krenuo u rezanje normativnog okvira i liberalizaciju sustava, neovisno o tome, radilo se o okvirima u kojima se događa biznis, odnosno poslovanje, zatim svi odnosi države s građanima, osobito kroz projekt e-građani, pa sve do legalizacije, do pojednostavnjenja, dobijanja dokumentacije, onda je to napravila upravo ova vlada. Drugo, danas reći da caruje politička podobnost može reći tko god hoće, osim ljudi iz HDZ-a. Jer je HDZ bio i ostao sinonim za političku korupciju, političku podobnost, osobito. Uostalom, broj dužnosnika Hrvatske demokratske zajednice, pa i onih koji su danas sjedili u prvom redu na predstavljanju ovoga programa, koji su do jučer bili saborski zastupnici, a koji su optuženi što od strane državnog odvjetništva, što već presuđeni nepravomoćno ili pravomoćno, je zastrašujući. Pa i sama stranka, kao što znadete, sa strepnjom očekuje pravorijek Vrhovnog suda, hoće li se konačno i pravomoćno utvrditi radi li se o zločinačkoj organizaciji, pravnoj osobi koja je skrivila čitav niz vrlo ozbiljnih paragrafa Kaznenog zakona ili o grupi poštenjaka i anđela. Nadalje, kaže se da živimo u šumi parafiskalnih nameta. Sva je sreća u ove 4 godine, ta je šuma malo prokrčena, pa je mnogo toga što je činilo žbunje i nije se moglo vidjeti daleko, do sada rasterećeno. Procjene govore da je to na godišnjoj razini oko 300 milijuna kuna. Nadalje, na prošloj sjednici Sabora izglasali smo jedan od tih zakona kojim će se parafiskalni nameti smanjiti za preko 30 milijuna kuna. Kaže se da kod nas vlada dugo čekanje za izdavanje građevinskih dozvola. Dakle, onaj ko je slijep kod zdravih očiju, ovako će reći nešto iz pozicije HDZ-a, jer je opće poznato da su reforme u sustavu graditeljstva i prostornog uređenja u protekle 4 godine dovele do toga da svaki nadležni ured za izdavanje građevinskih dozvola, neovisno o tome radilo se o velikome gradu ili županiji,
ima mogućnosti, dakle, propisom definirane uvjete po kojima može izdati građevinsku dozvolu ne za pet, nego za jedan dan. Pa vas ja pozivam da kratkom analizom samo utvrdite koliko se čeka građevinska dozvola u velikim gradovima i županijama u kojima je HDZ na vlasti, a koliko se čeka, recimo, tamo gdje je HNS na vlasti, po istim propisima. Nadalje, govori se o velikoj nezaposlenosti mladih. Točno. Ona je, kolika god da jest, uvijek nama prevelika. Ali jednako tako znademo da je taj broj rapidno smanjen u odnosu na statistike iz one godine u kojoj je u zadnjoj godini bio ministar upravo Tomislav Karamarko. Radi se o 40.000, radi se o čitavom nizu novih programa, ako se sjećate, na kojima je HNS osobito inzistirao, a to su programi po kojima mladi koji izlaze s fakulteta, odnosno na tržište rada, odmah nalaze mogućnost da u subvenciju države sada za 2400 kuna odrade svoju prvu godinu, a postotak onih koji ostaju raditi kod svoga poslodavca još uvijek je negdje viši od 50%. Kaže se, Hrvatska je zemlja u kojoj su bogati još bogatiji, a siromašni još siromašniji i da uvozni lobiji bacaju hrvatskog seljaka na koljena. Pa zar smo doista zaboravili kakvu smo situaciju zatekli 2011. godine što se toga tiče, gdje ne da su harali i vladali uvozni lobiji, nego nije bilo ni jednog državnog programa poticanja domaće proizvodnje. Kao da smo zaboravili čiji su to sponzori i tko im je politički otac, kad govorimo o najbogatijim ljudima u Hrvatskoj. I kao da zaboravljamo da smo takvu situaciju mogli imati i dalje, da smo slušali HDZ, recimo u slučaju švicarskog franka, a da je ova vlada upravo kroz čitav niz socijalnih programa s jedne strane olakšala položaj najugroženijima, i da je s druge strane jednom novom formulom riješila problem švicarskog franka. Kakva je njihova pozicija? U tom konkretnom slučaju vrlo dobro znamo. 20 dana su govorili protiv toga, a onda su zadnji dan u Hrvatskom saboru jednoglasno glasali za tu formulu. Kako će se sutra postaviti? Hoće li opet reći da su bili pametni u ovom ili onom slučaju? Ne znamo, jer oni doista svakoga, ne samo radnog, nego i neradnog dana, mijenjaju mišljenje. Sam program po sebi, onaj dio koji se odnosi na gospodarstvo i na društveni razvoj, već su rastrančirali stručnjaci i nazvali ga programom želja. Jer svaki program je zapravo popis želja ukoliko sadrži samo isključivo ciljeve koje želite postići, a ne kažete na koji način ćete to učiniti. Ovaj program to nema i HNS se pridružuje onima koji su ga ocijenili lošom ocjenom. Jer lako je napisati želju, listu želja, ali teško i odgovorno je raditi posao koji se zove vođenje države. I na kraju, ako je lider naše koalicije, gospodin Zoran Milanović, prema rezultatima politike ove vlade, zapravo pomahnitali Djed Mraz, onda nakon ovoga govora gospodina Tomislava Karamarka, mi možemo reći da je on kao njegov politički antipod samo i isključivo primireni Krampus. A što Krampus donosi, pitajte malu djecu.